Lijep pozdrav pratiteljima i sudionicima Kliofesta 2020. iz Hrvatskog etnološkog društva. Ovogodišnji Kliofest uključit ćemo se predstavljanjem jedne od svojih djelatnosti izdavaštva. Predstavit ćemo publikacije koje smo objavili u prošloj 2019. godini. No, prije toga, evo nekoliko rečenica i o nama. Hrvatsko etnološko društvo HET krovna je nacionalna udruga etnologa i kulturnih antropologa koja okuplja gotovo 300 članova. Uz etnologe i kulturne antropologe naši su članovi i iz drugih srodnih disciplina, a također i studenti etnologije i kulturne antropologije. Područje naše djelatnosti je raznoliko. Usmjereni smo na unapređivanje etnološke i kulturno-antropološke znanosti, njezina položaja u društvu, usklađivanje različitih područja djelatnosti u etnologiji i kulturnoj antropologiji, na etnografska istraživanja, organizaciju znanstvenih i stručnih skupova, brigu o etnografskoj građi i kulturnim dobrima, održavanje veza s drugim srodnim udrugama i institucijama u zemlji i inozemstvu. Jedna od naših temeljnih, što više strateških djelatnosti, je izdavaštvo. Publikacije objavljujemo u okviru HET biblioteke digitalno, u okviru posebnih izdanja, a također objavljujemo i godišnjak znanstveni časopis Etnološka tribina. Prošle smo godine objavili 3 knjige u HET biblioteci, 2 knjige kao posebna izdanja, te svezak 42 etnološke tribine. Te publikacije će vam predstaviti članovi uredništva HET biblioteke. Knjiga Helene Tolić, Splitska Radunica kao turistička destinacija, studija društvenih interakcija, objavljena je 2019. godine u HET biblioteci. Knjiga je to koja je nastala kao storija o Radunici. Priča je o splitskoj ulici u kojoj je autorica odrasla i koja se uslijed intenzivnog razvoja turističke djelatnosti prometnula iz male splitske radničke ulice u mediteransku kaletu velikih turističkih potencijala. Knjiga Splitska Radunica donosi niz etnografskih intervjua sa stanarima, rodbinom, prijateljima, susjedima, došljacima, novim stanarima u Splitsku Radunicu s kojima je razgovore obavila Helena Tolić i na temelju kojih je pokušala ocrtati transformaciju rada i grada na primjeru jedne ulice. Radunica je u ovoj knjizi više od ulice. Ona je i zajednica u kojoj se koje turističke djelatnosti mijenjaju ne samo izgled ulice, već i stanarske prakse, vrstu posla kojim se bave stanovnici ovog dijela grada, ustaljenu socijalnu dinamiku, odnosno dotada razumljiv i pretpostavljen način života. Ukoliko želite saznati nešto više o proizvodnji duha Mediterana, o splitskim skupljačima, raduničkim iznajmljivačima, o domaćem svitu i strancima, o razvoju turizma, o solidarnosti, ali i konkurenciji, o predodžbama, o turizmu i turistima, svakako pročitajte knjigu Helene Tolić, Splitska Radunica kao turistička destinacija. Kao posebno izdanje Hrvatskog etnološkog društva 2019. godine objavljena je iznimno zanimljiva knjiga pod naslovom Topografije svetoga na području Buškoga Blata. Riječ je o dijelu troje autora od kojih svaki iz svojeg znanstveno-istraživačkog habitusa pristupa istraživanju procesa sakralizacije prostora u ovom dijelu Bosne i Hercegovine. Tako hrvatska etnologinja Marijana Belaj tematizira sakralizaciju prostora štovanjem kultnih grobova, odnosno propituje kako lokalno stanovništvo kroz ovo za njih sveto mjesto izražava svoje identitete. Etnolog Zvonko Martić, ujedno i karmeličanin u samostanu na Buškome Blatu, promatra blagoslov polja kao ritualno posvećenje prostora. Slovenska folkloristkinja Mirjam Mencej temeljem svojih višegodišnjih terenskih istraživanja
detektira i analizira brojne lokalitete povezane sa predajama o vilama i vilinskim bićima. Svo troje autora u knjizi nudi bogat etnografski materijal i analize, čime pridonosi razumijevanju, ali i daljnjim istraživanjima ovog kulturno kompleksnog dijela Bosne i Hercegovine. Ove godine, 2020. objavljena je još jedna knjiga u suizdanju Hrvatskog etnološkog društva i Instituta za etnologiju i folkloristiku. Riječ je o knjizi naslova Grad kao susret, etnografije zagrebačkih trgova, autorica Valentine Gulin-Zrnić i Nevene Škrbić-Alempijević, obje su etnologinje i kulturne antropologinje. Grad i susret dvije su ključne riječi, odnosno dva važna koncepta koji prožimaju čitavu knjigu. Upravo prikazuju aktivan odnos grada i raznih aktera, odnosno odgovaraju na pitanje kako građani doživljavaju grad, kako doživljavaju javni prostor, kako ga sukreiraju i sustvaraju. Stvaranje grada još je jedan važan koncept koje autorice otkrivaju i to aktivnom participacijom i kvalitativnom metodologijom u samom prostoru grada. Šetnja je jedan od metodoloških postupaka kojima se otkrivaju kompleksnosti, višeznačnosti i dinamike urbanog, javnog, gradskog prostora. Autorice etnografski opisuju i problematiziraju etnološki i kulturno-antropološki nekoliko gradskih trgova, od novonastalog Europskog trga do klasičnih primjera kao što je Zrinjevac u samom središtu grada. Kroz poddiscipline i područja urbane antropologije, društvenog sjećanja, antropologije grada, autorice zajednički promišljaju kako prošlost, tako i sadašnjost i budućnost javnog gradskog prostora. Prošle godine je u izdanju HED biblioteke izašla knjiga mlade hrvatske etnologinje Ive Grubiše pod nazivom Okus doma – kulturno-antropološki osvrt na integraciju migranata u Zagrebu. Riječ je o nadogradnji sjajne diplomske radnje mlade etnologinje u kojoj prvenstveno terenskim istraživanjem prati procese integracije migranata iz raznih dijelova svijeta u glavni hrvatski grad. Posebice se osvrće na kolektiv Okus doma u kojem migranti dijele svoje recepte i pripremaju hranu kroz koju se predstavljaju građanima grada Zagreba i na taj način dijele svoju kulturu i pridonose integraciji u hrvatsko društvo. Riječ je o dokumentu vremena, budući da autorica iznosi veliki broj kazivanja, osjećaja, stremljenja, ciljeva migranata, prati njihove sudbine i na taj način pridonosi razumijevanju ovog kulturnog procesa koji je zahvatio cijeli svijet proteklih godina. Knjiga Olge Orlić, Antropologija solidarnosti u Hrvatskoj, poljoprivreda potpomognuta zajednicom, objavljena je 2019. godine u HED biblioteci. Knjiga je nastala kao rezultat znanstvenog istraživanja koje je započelo 2013. godine sa različitim grupama solidarne razmjene na području Istre i na području grada Zagreba. Knjiga se bavi solidarnim ekonomijama. Olga Orlić kaže da su to druge, drugačije, humane, zelene, društvene ekonomije koje zapravo obuhvaćaju različite inicijative i pokrete za alternativnim načinima života, proizvodnje, potrošnje, konzumacije, distribucije hrane. Ukoliko želite saznati nešto više kako prakticirati takvu vrstu solidarnosti, kako zajednica može podupirati ekološku, malu i održivu poljoprivrednu proizvodnju i distribuciju hrane. Ako želite saznati koja su obilježja takvog pokreta solidarnih ekonomija, želite li saznati nešto više o inicijativama u Republici Hrvatskoj, pokretima diljem svijeta, želite li saznati nešto o budućnosti solidarnih i društvenih ekonomija, kako te ekonomije zamišljaju i prakticiraju alternativu kapitalističkoj ekonomiji i šta antropologija u tom slučaju može istražiti i doprinijeti,
Odgovore ćete naći u knjizi Olge Orlić. Etnološka tribina je znanstveni časopis koji pokriva suvremene etnološke i kulturno-antropološke teme i objavljuje teorijski i etnografski utemeljene radove i rasprave, također i prikaze knjiga. Brojevi iz proteklih godina promiču teme poput postsocijalizma, tranzicije, migracije, medikalizacije zdravstvene skrbi, koncept kulturne baštine, dokumentarni etnografski film, politike hodočasničkih odredišta, neoliberalizma, ekonomske krize, siromaštva itd. Etnološka tribina je indeksirana u brojnim renomiranim međunarodnim bazama. Svezak 42, objavljen u 2019. godini, sadrži raspravu o etnomuzikologiji, interdisciplinarnosti, intradisciplinarnosti i dekolonijalnosti. U raspravi je sudjelovalo 6 diskutanata međunarodno priznatih znanstvenika. Nadalje, svezak okuplja 7 znanstvenih radova koji tematiziraju žensko poduzetništvo, visoko obrazovane migrante iz jugoistočne Europe u Brisel, prekarnost kao ekonomsko-politički i društveni fenomen, komisijsku prodaju u socijalističkoj Sloveniji i Čehoslovačkoj, internetske meme, korištenje kulturne baštine te društveno angažiranu arhitekturu i njezine transformacije. U svesku je objavljen i intervju s arheologom Rujem Gomezom Coelhom o političkom aspektu baštine, a također svezak sadrži i 11 prikaza znanstvenih knjiga. Sva izdanja Hrvatskog etnološkog društva objavljena u 2019. godini, kao i ona iz prethodnih godina, dostupna su u otvorenom i besplatnom pristupu na mrežnim stranicama Hrvatskog etnološkog društva. Uživajte u čitanju i pridružite se Hrvatskom etnološkom društvu.